Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju za poljoprivrednike počinje nova škola, čija pravila tek trebaju naučiti. Prva lekcija, poljoprivrednici su dužni obaviti tehnički pregled sustava za zaštitu bilja, raspršivača i prskalica. Pregled je moguće obaviti na Zavodu za mehanizaciju Poljoprivrednog fakulteta u Osijeku. Početkom ove godine, donošenjem zakona o upravi pesticida, stvorena je i pravna podloga za početak testiranja tehničkih sustava u Republici Hrvatske. Zavod za mehanizaciju, odnosno njegovi članovi, početkom su već sudjelovali u izradi zakona i sada sudjelujemo ravnopravno na tržištu rada u testiranju tehničkih sustava. Inače, kao voditelj imamo dvije ispitne stanice. Jedna vam je edukativnog karaktera, a druga se nudi kao prodaja znanja. Zakon dijeli poljoprivrednike prema starosti njihovih sustava, pa će oni stariji prije morati proći tehnički pregled. Strojevi koji su proizvedeni do 95. godine podliježu obaveznom testiranju do kraja 11. mjeseca ove godine, a strojevi koji su proizvedeni iza 95. godine moraju biti barem jedanput testirani i moraju nositi ovlašteni znak od ispitne stanice do kraja 2016. godine. Tehnički pregled vezan je uz dvije odredbe, one o prskalicama i one o raspršivačima. Kada se radi o prskalicama, prvo je da se, kao i kod raspršivača, da mi se pregleda manometar. Znači, ispravnost manometra, opet postoje neke norme, znači, koji ti manometri moraju zadovoljiti. Nakon toga ide se u pregled crpke, znači kako i kod prskalice, tako i raspršivača. I svaka crpka može ostvariti kapacitet crpke s obzirom na nazivni protok, znači 10% može odstupati od nazivnog protoka. Nakon toga idemo u ispitivanje protoka mlaznica, znači za raspršivače postoji jedan uređaj ovako sa menzurama, a što se tiče prskalica, ispituje se sa jednim ručnim uređajem, znači AMS-om i sa spray skenerom koji mjeri kvalitetu površinske raspodjele tekućine. Na radnom zahvatu prskalice koliko je njezin, da li od 12 ili 24 metra. Tehnički pregled moguće je obaviti na samom poljoprivrednom fakultetu, no i na terenu uz mobilne ekipe koje prođeli sustav pregled i izdaju i posebne oznake. Svaki poljoprivredni proizvođač ili bivšani kombinati, što bi kažem, poljoprivredni subjekti nakon testiranja svojih strojeva dobivaju naljepnicu. Znači, naljepnicu dobiju na stroj, slično kao u tehničkom pregledu auta koja je probušena do datuma dok je vrijedi. I te sve prskalice, raspršivači se upisuju se u centralni sustav Ministarstva poljoprivrede, takozvani FIS sustav, gdje svako ko se logira može vidjeti da li je njegova prskalica prošla i dokle vrijedi taj tehnički pregled. Svi koji ne ispitaju svoje sustave ili ne prođu pregled mogu biti kažnjeni sa visokim kaznama. Iako mnogi ovo vide kao namet za poljoprivrednike, s druge strane, kontrola je ovo za naše bolje zdravlje i veću kontrolu pesticida. Veći broj poljoprivrednika ili rukovatelja smatra da je to novi namet Europske unije, a mi ovdje zaista govorimo da to nije tako. Svaki rukovatelj zna dobro šta znači jedna ispravna prskalica, jedan ispravni atomizer, znači velika ušteda inputa u samoj proizvodnji, zaštita okoliša, a onda zaštita prvenstveno i samoga sebe. Evo po vama, koji su pozitivni učinci, dakle, kada imate stroj koji je na neki način, možemo reći, atestiran, ispravan i radi u punom pogonu? Mi ćemo na taj način svakako dobiti jedno saznanje koliko zaista tih tehničkih sustava imamo u Republici Hrvatskoj. Znaćemo kako oni rade, znači koje su problemi najčešće na tim prskalicama i nastojat ćemo nakon pregleda svakom tome rukovatelju ukazati na greške te prskalice kako bi on u što kraćem vremenu otklonio i zaista radio sa jednom ispravnom prskalicom koja će dati one minimalne tražene kriterije neke europske norme od 13.790. Nakon što poljoprivrednici polože ispit sa svojim strojevima i sami će se naći na testu. Naime, svi će morati na edukacije. Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju automatski je jedan dio njihovog zakonodavstva naslijeđen u Hrvatskoj, pa od 26.1. ove godine svi poljoprivrednici koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, znači imaju strojeve za zaštitu bilja, moraju, znači još jedanput ponavljam, moraju po zakonu obaviti tehnički pregled. Ne samo da moraju obaviti tehnički pregled, poljoprivrednici će stjecanjem europske stečevine pravne posebice vezane uz poljoprivredu stječu zapravo još jednu obvezu, ne samo da će morati testirati svoje strojeve, nego zapravo i same sebe. Tako je. Druga bitna stavka ovog novog zakona o državnoj upravi pesticida je da svi poljoprivredni proizvođači, bili oni amateri, bili oni velike poljoprivrednici, morat će proći edukaciju od 15 školskih sati u kojima će biti govora
o primjeni pesticida, o zakonskim normama, o zaštiti na radu, te i u ovom dijelu mehanizacije bitno za funkcioniranje tih strojeva. Poljoprivredni fakultet naravno se uključuje u tu edukaciju, gdje će sa svojom grupom ljudi isto dogovarati sa udrugama, općinama, svi oni koji budu bili zainteresirani da njima edukaciju održi Poljoprivredni fakultet. Moram reći da Poljoprivredni fakultet kao jedan od, ajmo reći, najjačih fakulteta na sastanci sveučilišta Strossmayera u Osijeku po znanstvenom dijelu, zaista evo, pokušavamo se i nastojimo se maksimalno uključiti kroz transfer tehnologije i pomoći poljoprivrednim gospodarstvenicima da upravo na tim načelima što bolje mogu imati što veću poljoprivrednu proizvodnju i pokazati što bolje rezultate, biti konkurentnosti kako na domaćem, tako i na europskom tržištu. Evo, po vama, dugo ste već u struci, koliko je bitno da i sami poljoprivrednici na neki način imaju tu spregu sa znanjem, sa ljudima na Poljoprivrednom fakultetu koji uistinu puno toga i mogu na neki način prenijeti znanja kako bi se i povećala njihova produktivnost? Pa svakako da je itekako bitno i važno imati taj tehnologiju transfer znanja cjelokupnog. Istina, možemo reći da u postojećem sustavu možda su taj novčani dio nekakva najveća neka prepreka i taj transfer tehnologije znanja nismo zadovoljni niti mi sa stajališta same znanosti, a niti naši poljoprivredni proizvođači, i on je uvijek nedostatan. No evo, upravo ovakvi programi kao što imamo sada, što je radi Zavod za mehanizaciju, a što je na kraju krajeva i kroz samu zakonsku odredbu na neki način usmjerio u kojem smjeru treba ići, je u stvari dobra podloga u kojim naši poljoprivredni proizvođači mogu dobiti sa jedne strane ispitivanje samih ispravnosti uređaja, prskalica, rasipača s jedne strane, ali s druge strane također što nudi Zavod za mehanizaciju, to je upravo davanje određenih dodatnih edukacijskih vještina oko uporabe samih pesticidnih sredstava kako bi udovoljili ono što Europa od nas traži. S jedne strane ekološke norme, a s druge strane smanjili troškove svoje proizvodnje i bili nekonkurentni na samome tržištu. U sam tehnički pregled sustava na Osječkom poljoprivrednom fakultetu nude i obuku onima koji i sami planiraju otvoriti stanice za pregled. Djelatnici zavoda posjeduju sva rješenja za educiranje budućih voditelja ispitnih stanica, tako da se ovdje kod nas održi 75 sati edukativnog karaktera, gdje kompletno polaznik dobije potpunu izobrazbu kako treba testirati, upoznati ga sa zakonom, znači sve odredbe koje se javljaju u svezi testiranja ovih prskalica. Do sada je pregledano tek nekoliko stotina strojeva u Hrvatskoj, a procjene su kako zakonska obveza obuhvaća njih više od 100 tisuća, pa je dobro prijaviti ga i obaviti što prije.